Jednom dávno, u prekrasnoj šumy, živio je zec koji se zvao Petar. Nosio je plavu jaknu. Oprostite! I nije nosio gaće. Iduće godine. Samo uđite! Imamo i vrt! Uzmite što god želite. Čekaj, nisi li me ti htio pojesti? Pokaži mi zube. Napravi ovo. To si ti! Znao sam kako si! Drago mi da te... Upoznajte zeca. U pravom svjetlu. Sad počinje tu. Ne mogu se sjetiti što bi nam mogla pokvariti zabavu. McGregor dolazi. Ekipa, sakrite se. Ovo je samo početak. Petar Zecimir. Felix, diši, diši. Svjetla. Uskoro u kinima.